u gospodski centar 112, nešto prije 4 sata ujutro stigla je strašna dojava. Autobus se prevrnuo na bok, puno je ozlijeđenih. Znači od slovenskih državljana koji su najvjerojatniji bili prvih na mjestu nesreće, imali smo dojavu da je bilo prevrtanje autobusa. Digli smo sve službe koje je bilo potrebno na vrijeme i hvala Bogu, je to sve dobro prošlo. Prva medicinska ekipa stigla je za 6 minuta. Nije bilo gužve na cesti, tako da se moglo voziti. Prizor na mjestu nesreće bio je stravičan. Svud naokolo po asfaltu ozlijeđeni i mrtvi putnici. Kad su spomenuli autobus, znao sam odmah da će biti sigurno katastrofa. I u istom trenu sam nazvao doktora i vozača da krećemo u akciju. U takvim situacijama prisebnost je najvažnija, kaže iskusni liječnik, koji je odmah po dolasku dignuo sve raspoložive timove. Naš mentalni sklop je tako naučen da u vrlo kratkom vremenu donosimo sudbonosne odluke. Te odluke obično budu dobre. Nijedan čovjek nije nepogrešiv, ali te odluke obično budu dobre. Čečki liječnici i policajci puni su hvale za hrvatske kolege. Bila je odlična suradnja, dali su nam odličnu potporu za naš posao s ozlijeđenim osobama nakon ove strašne nesreće. Mnogi su životi spašeni zahvaljujući brzoj reakciji i dobroj koordinaciji svih hitnih službi s područja Like.